Gospodine potpredsjedniče, uvažene dame i gospodo, danas je top tema cijelo prije podne bila poljoprivreda odnosno situacija u hrvatskoj poljoprivredi i danas ću govoriti u ime Kluba HSS-a i Radničke fronte ponukan istupom kolege saborskog zastupnika kojeg danas nema ovdje odnosno sada ga nema ovdje, mislim da se preziva Ivanović ili Ivanović? Jovanović, svejedno, nema veze. Koji je govorio o tome da tu nema dovoljno stručnjaka, su svi veliki stručnjaci, onda sam išao provjeriti, googlati, vidio da ima srednju stručnu spremu i da je po zanimanju trgovac, samo mu fali još magle, vjerojatno, trgovac magle. To je prva stvar. Druga stvar, on je govorio o nečemu što je vrlo interesantno i što je intencija u hrvatskoj poljoprivredi trebala bi biti, a to je takozvano okrupnjivanje. Dakle, okrupnite se, udružite se, osnujte zadruge. To je ideja Stjepana Radića još iz 20. godina, dakle koja je započeta još 20. godina prošlog stoljeća. To je originalna HSS-ova hrvatska politička ideja kako unaprijediti hrvatsku poljoprivrednu proizvodnju. To su poslije komunisti plagirali za vrijeme Jugoslavije, krenuli su sa staljinističkim modelom koji nije zaživio, ali su vrlo brzo prešli na model socijalističkog takozvanog okrupnjivanja u pikove. Ti pikovi ne samo da su dobro funkcionirali, nego su do kraja 80. dakle do predraspada države, neki od njih postali pravi giganti u vlasništvu ne Republike Hrvatske, nego u vlasništvu ljudi, dakle ljudi koji su bili vlasnici, društveno vlasništvo. Postojalo je to okrupnjivanje koje je pod stigmom komunističke izmišljotine, što je dakle laž, jer je to Radićeva, ne izmišljotina, nego ideja, ukinuta, ali ne ukinuta tako da danas nema krupnog kapitala, odnosno krupnih veleposjednika, ima ih itekako. To su ljudi koji su popljačkali sve te pikove, sve te kombinate, sve te zadruge 90. godina u onoj pljački Hrvatske koja se zvala privatizacija. Dakle, tu je uništeno hrvatsko selo, tu je uništena hrvatska poljoprivreda, a stvoreni su tajkuni koji su i dan danas vrlo, vrlo veliki, vrlo, vrlo krupni i to okrupnjivanje nije potrebno napraviti, već je tu. Ono što je najgore od svega, ti privatnici su dobrim dijelom privatni, dakle veleposjednici, tajkuni, kulaci ako hoćete, političkim vezama stvoreni, sada to isto okrupnjeno poljoprivredno zemljište prodaju strancima. Kolega je govorio o Mađarima. Pa Mađari nama nisu nikad bili prijatelji. Pa Mađari su nam ukrali INU, ukrali su nam strateške resurse. Kakvo prijateljstvo i podrška Mađarima? Mi bi trebali sa Mađarima prekinuti odnose što su oni nama napravili. Što, ja se pitam je li tu neko Orbana, jer Orban plaća nekoga od naših saborskih zastupnika da tako priča o čovjeku koji crpi hrvatsku naftu i hrvatski plin da bi nama dvostruko skuplje to prodavao što je naše. Što god to će govorio. To je hrvatsko, naše. To je hrvatski interes. Dakle, apropo toga, želimo li obnovu hrvatskog sela, obnovu hrvatske poljoprivrede, potrebno je riješiti kriminal iz hrvatske privatizacijske pljačke, potrebno je to oduzeti, vratiti Hrvatskoj, vratiti državi, a onda to isto zemljište na pravedan način na javnim natječajima podijeliti onima koji doista žele, koji znaju i koji žive od svog rada, poljoprivrednog rada, poljoprivredne proizvodnje na selu i to je put oporavka ne samo hrvatskog sela, nego cijele Hrvatske, jer bez jake poljoprivrede, bez samodostojne hrvatske poljoprivrede, nema niti Hrvatske, zapamtite to. Bez sela, bez hrvatskog sela neće biti niti hrvatskog grada, neće biti niti Hrvatske i to vrlo, vrlo brzo. Hvala lijepa.